dobar dan I lijepi pozdrav svima. Dopustite da se osvrnem na par stvari koje su se desile nakon Europskog prvenstva, pa da to iskomentiramo. Iz stožera je otišao Ivica, Olić I Mario Mandžukić. I ovim putem moja zahvala njima na njihovom radu, trudu, energiji, znanju koju su uložili u reprezentaciju, koji su imali velike zasluge za naše uspjehe. Ivica je bio moj suradnik 6,5-7 godina. Sjajna suradnja. Pojavila se šansa da bude izbornik mlade reprezentacije I to naravno da je morao prihvatiti. S obzirom da ja znam njegovu ambiciju, njegovo znanje, njegovu energiju I način kako je danas nastupio, uvjeren sam da će napraviti dobre stvari. I želim mu svu sreću. Mario se nakon eura izjasnio I izrazio svoju želju da se bavi nekim drugim stvarima, da je njegova ambicija u nekom drugom smjeru. Naravno, I njemu želim svu sreću I hvala Mariju na ovo vrijeme koje je provio s reprezentacijom I njegove zasluge su bile velike za dvije medalje. Žao mi je da je tako sve skupa ispalo, ali svako od nas ima neke svoje ambicije u životu. Isto tako smo ostali bez dva velikana, bez Brozovića I bez Vide. Uvijek je meni teško I svima nama kad se ti igrači opraštaju, pogotovo generacija 2018. koja je najbolja, najkvalitetnija I zlatna generacija hrvatskog nogometa. Uvijek je malo teško kad ti dečki odlaze, ali nažalost polako ta generacija odlazi. To je neminovnost, to je činjenica. Domagoj zadnje dvije godine nije bio standardan, ali je svojim pristupom, svojim ponašanjem, svojim angažmanom bio velika pomoć u reprezentaciji. Došlo vrijeme za mlađe igrače. Marcelo je meni tu svoju odluku rekao još prije Europskog prvenstva. Ja se nadao da će on tu odluku primijeniti, ali to je ostalo kako on planirao. To je Broz. I kad se neko oprosti sa 99 utakmica, onda je to malo čudno. Ali to je njemu svojstveno I to je on. To je on I evo, hvala obojici na predivnih 7 godina, na medaljama I to su ljudi koji se ja puno puta istaknuo, koji se ja jako osjetljiv I to je, nažalost, polako ta generacija odlazi.